Dobar vam dan. Na sinoćnoj izbornoj skupštini mladeži HDZ-a Brodsko-posavske županije kao jedini kandidat na dužnost predsjednika izabran je dosadašnji čelnik županijske mladeži Marko Šimić. Šimić je na toj dužnosti od 2012. godine. Budući mandati u organizacijama mladeži traju 2 godine, a sada želi nastaviti s radom i dobrim rezultatima. U 2 godine odrađeno je puno toga. Od stranačkih zaduženja, samoinicijativnih humanitarnih akcija do medijskih istupa po mnogim aktualnim temama. Posebno su ponosni na organizaciju priprema za državnu maturu, gdje su omogućili pripreme za gotovo 100 maturanata koji su kasnije gotovo redom upisivali željene fakultete. Rad mladih na izbornoj skupštini pohvalili su predsjednik županijskog odbora HDZ-a Pero Ćosić i župan Daniel Marušić. Mladima pak niti u mandatu koji dolaze ne nedostaje planova i aktivnosti. Dolaze nam 2 izbori. Dakle, naša aktivnost mladeži usmjerena je i na izborne procese. Radit ćemo na promidžbi naših kandidata. Prvo nam dolaze izbori za predsjednicu. Nadam se da će se Pantovčak zaplaviti i nadam se da će naš rad, dakle, dobiti nekakvu krunu i da ćemo biti nagrađeni. Osim, dakle, rada u političkoj kampanji i izborima, nadam se da ćemo sa raznim projektima koje pišemo u udrugama u kojima sudjelujemo i radimo, povući sredstva iz fondova Europske unije, da ćemo obrazovati mlade ljude jer održavamo razne edukacije. Zapravo radimo na svim planovima, od edukativnih do zaista, kažem, humanitarnih i tako dalje. I evo, nastojimo nekakvim svojim radom pomoći zajednici. 55 učenika od 1. do 4. razreda osnovne škole Dragalić dobili su besplatne udžbenike i to zahvaljujući općini koja je za tu namjenu izdvojila 35.000 kuna. Predloženim rebalansom općina će sufinancirati udžbenike od 5. do 8. razreda ukupne vrijednosti od 38.000 kuna, oko 500 kuna po učeniku. Kako se moglo čuti, općina je smanjila ostale rashode kako bi roditeljima financijski olakšala troškove, a iduće godine nastojat će, kako se moglo čuti, za sve učenike osigurati besplatne udžbenike. Osnovnu školu u Dragaliću pohađa 111 učenika, a radi se o jednoj od rijetkih škola koja ne bilježi pad broja upisanih školaraca. Smanjenje troškova za 1. i 4. razreda omogućit će nam da kupimo knjige i za još neki od razreda, plan je bar 5. i 6. u sljedećoj godini, a namjera nam je u sljedeće 2 godine pokušati osigurati sredstva u proračunu za svih 8 razreda osnovne škole na našem području. I o vama ovisi koju razinu pomoći ćemo u sljedećoj godini postići. To je bio osnovni razlog zbog kojeg nismo samo posložili udžbenike i ostavili djeci 1. dana škole na školskim klupama. Unaprijed vam se zahvaljujem na zalaganju i pažnju koju ćete kao roditelja i vi djeca posvetiti čuvanju knjiga. Pomozite vi nama kako bismo mi mogli pomoći što većem broju roditelja i učenika do godine. Nakon mjeseci očekivanja napokon je započeo fashion show. Kako je bilo i najavljivano, prva večer bila je samo glazbena, a sve u dvorani Vijuš zabavljali su Neda Ukradeni i Mladen Grdović. Popularni Grdović odmah po dolasku u Slavonski Brod održao je i kratku konferenciju za medije na kojoj je potvrdio veliko zadovoljstvo dolaskom jer ga za ovaj kraj vežu lijepe uspomene. Oboje izvođača Brođane su oduševili izvedbama svojih uspješnica. Ipak većina onih koji su kupili ulaznice na svoje će doći tek večeras jer će osim u vrhunskoj modi moći uživati u koncertu jednog od najboljih glazbenika s ovih prostora, Željka Joksimovića. Osjećam jako blisko sa ovom publikom, mislim da smo negdje tu po temperamentu slični, da i ovaj, u Brodu ima isto i puno dalmatinaca i bosanaca i ima puno meraka i fešte i tako, ljudi koji vole i dobru pjesmu i dobar provod i lijepo je pjevati uvijek. Iza nogometaša Marsonije su 2 domaće pobjede u novom prvenstvu 4. lige Istok, te utakmica županijskog kupa koja je tijekom ovog tjedna odigrana protiv amatera na Elasu. Bjelocrni su vodeća momčad, te u Šepin jedini imaju maksimalni učinak od svih 6 bodova. Pred Marsonijem je sutra pravi ispit i prvi gostujući dvoboj ove sezone u Našicama protiv Naška. Trener Buljan ponovno će moći računati na sve igrače, budući nitko nema žute kartone, dok je jedino i dalje ozlijeđen mladi stoper Luka Kšamović. Našice su isto najavile kandidaturu za 1. mjesto.
Ja sam uvjeren da mi tamo nećemo loše odigrati, idemo sa ciljem da postignemo gol, idemo sa ciljem da ne izgubimo, ali jednostavno ne možemo računati tamo da bi ostvarili nekakav neriješen rezultat uz nekakvu rezervu u igri. Mi moramo tamo napasti, mi moramo biti opasni, mi moramo dominirati, mi moramo jednostavno domaćinu stvoriti velike probleme i ja sam uvjeren da tamo nećemo loše odigrati. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo, ponegdje i pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni. Najviša dnevna temperatura zraka od 19 do 24 Celzijeva stupnja. Pratili ste vijesti, hvala za pozornost, želimo vam ugodan nastavak dana.